baš najbolji, za onaj lijepi humor koji se njeguje na Cetinu, ali postoji jedan odnos da vidite da su tamo se mijenjale ta ideološka i politička uvjerenja. Podsjetit ću vas na referendum 1991. godine za zajedničku državu Srbije i Crna Gora. Glasao je isti broj građana na Cetinu, mislim da je bilo 12.000 za zajedničku državu, kao što je 2006. godine taj isti broj glasao za nezavisnu Crnu Goru. Dakle, postoji jedno kretanje tih uvjerenja, odnosa i sl. To mi daje negdje nadu da će se i ovom vremenu koje je pred nama, da će se i ovom vremenu koje je pred nama, mnogi ljudi razumjeti da ove poruke koje šaljete iz poruke baš nisu poruke nezadovoljstva. Javlja se isto za to. Da moraš tu državu. Znamo da da morate ova Hercegovačka naša plemena. Sve je to složeno. Ako želite da bude nametnete vaš obrazac, nego da tražite zajednički jezik, znajući da oni vas poštuju. Znači u regionu. Kako mislite da će teći odnosi, na kratko smo se mislim u ovom dijelu, možda možemo više vremena tome posvetiti, dakle odnosi i sa Hrvatskom. Stoje brojna sporna pitanja i predsjednik države, gospodin Milatović, da jedna i druga strana pronađu to kompromisno rješenje koje ne bi ugrozili nacionalnu politiku kako Crne Gore, tako i Hrvatske. Ja mislim da treba da tražimo rješenje, pa da tu postoji nekoliko stvari koje opterećuju te naše odnose i da njima Hrvatska sada potencira u ovoj fazi pristupanja Crne Gore Evropskoj uniji, tu prvenstveno mislim da ulaz po Kotorsku. Brod Jadran sada ne imam potpuno razumijevanje za ove zahtjeve koje imaju hrvatski državljani, odnosno državljani Crne Gore koji se nacionalno iskazuju kao Hrvati, a koji imaju otete njihove imovine. Ja sam, kao i svi u Novoj Srpskoj demokratiji, da ono sve što je